čim je ovakva gužva u ovom dijelu grada, to je znači obično dobar znak da se nešto desilo. Saznao sam da je bilo izlijetanje tramvaja iz šina jutros, čini mi se da je to bilo oko 11 sati, nisam siguran, i nažalost da je jedna osoba, koliko znam, jedna osoba da je stradala, radi se o djevojci. I vidio sam slike, znači tramvaj nije samo malo iskočio iz šina, nego je u potpunosti iskočio iz šina, znači na kraju završio da tako kažem, proletio preko stajališta koje je tu, koje je obično jako velika gužva na tom stajalištu i izletio na cestu. Tako da radi se o tome da je tramvaj, eto, nije samo na tom stajalištu, i tu bi bilo katastrofa da je i tu završio, a kamoli da je još dalje da je izletio. Tako da pretpostavljam da ove guže koje su ovdje da zapravo potiču iz tog razloga. Ja sam imao u planu da sasvim drugu stvar danas snimim za ovaj video, međutim kad sam vidio kolike su guže, hajde rekao da ipak prođem gradom i da pokažem, da odem tamo da ja vidim kako izgleda i da vam pokažem koliko se bude moglo. I ovo je nešto što se dosta često dešava u Sarajevu, upravo iz onog razloga koji sam spominjao više puta, evo, u svim ovim videima, to je to kako je Sarajevo, tako da kažem, kako se rasprostire po reljefu. Ono što sam spominjao, ako niste gledali prije, ili ako niste možda bili u Sarajevu, ako niste jednostavno upućeni, Sarajevo je grad u kotlini, sa svih strana okružen planinama, brdima, faktički jedino mjesto gdje ravnica je na dijelu Iliđe i na dijelu Dobrinje, tamo je relativno ravnica i tuda se to relativno kao može grad širiti na tu stranu. Znači ima ovaj dio i prema stupu koji je isto tako ravan, ali ovaj cijeli dio, tako da kažem, grada, stariji dio grada, to je ovo stari grad i recimo centar, to su malo stariji dijelovi grada, tu je sve stješnjeno između ovih okolnih planina koje ostalo možete vidjeti ovim mojim videima. Danas sam imao u planu, tako da ću to ostati za sutra, jer htio sam vam pokazati, mada naravno da sam snimao ovo kad idem s prijateljima, biciklistima, kad idemo na planinu, naravno da imam snimke, dosta tih snimaka, video snimaka, ali htio sam pokazati zapravo više malo Crepaljsko, jer malo mi uvijek onako nekako neobično, ja vama sada evo prethodnih dana ovim videima govorim, znate Crepaljsko je divno, znate Crepaljsko je na tu stranu, volimo Crepaljsko, zato otiđite tu, posjetite to, međutim, malo je priča, ja vama to sve govorim, a nemam način da vam pokažem. Sad naravno mogu koristiti neki od tih videa od prije, ali zapravo namjera mi je da snimim nešto od tih materijala ove godine, pa da vam namjenski to, tako da kažem, i pokažem i prikažem, sve to i objasnim. Ali onda sam pomislio, pošto imam fotki sa Crepaljskog, onda sam mislio da vam malo preko tih fotki dočaram sve ljepote Crepaljskog, ako nikad niste bili gore, i da vam na neki način možda potaknem želju da odete na Crepaljsko, pa ako ne biciklom, onda autom, da malo vidite kako je zaista lijepo, jer ne morate ići biciklom. Naravno, možete otići bilo kojim prijevozom, ima i kombi koji vozi do Nahoreva, pa onda ako ste u kondiciji možete od Nahoreva prema gore pješke, prema Skakavcu i prema Crepaljskom. I ovdje isto sada, evo, kažem, dio koji je uvijek problematičan, vidite ovdje da sada, ako ste gledali video iz prethodnih dana, vidite da danas znatno više ljudi ima na trotoarima, što znači samo jedno, da je gradski prevoz u kolapsu i najvjerojatnije da su problemi na cestama, a ovdje već možemo vidjeti da se prave kolone na ovom mjestu, što znači da očito je, evo vidio sam policiju, da ima neki problem prema dole, vidjet ćemo sada koji. Ovo je jedan od onih dana kada je zgodno ako ste na biciklu, jer ne zavisite od nekih drugih načina prevoza. Moguće da je tramvajski prevoz skroz stao, jer ako je tramvaj skočio, sad zaista ne mogu prolaziti kroz ove ljude, moramo ovdje sići, jer sve drugo je bilo vrlo nekorektno. Malo sam ružno stao, pa mi je nezgodno siđen s bajka. Evo ga, ok. Vjerovatno je tramvajski prevoz stao zbog ovog problema, ovog incidenta, nesretnog slučaja koji je bio sa ovim tramvajem, znači, i vjerojatno je to razlog zašto je ovoliko ljudi na trotoarima, vjerojatno se ljudi prebacuju jednostavno kako znaju i umiju, pošto je očito su problemi u saobraćaju, vjerojatno su problemi onda i sa trolom i sa autobusima,
i automatski imamo zakrčenje i problem, pa ćemo sad vidimo. Ok, to bi objasnilo tamo zašto su ovolike kolone na mjestima koja sam prije prošao, tamo na glavnoj ulici, ali evo da ima šta je ovdje razlog, jer ova ulica ne bi trebala biti ovdje, evo vidite, sudar auta i motore. Sada da vidimo kakva je situacija dalje. Vidite, kolone zaista ogromne, znači ovi ljudi gdje su krenuli, veliko je pitanje kada će doći. Kažem zaista ponovo, po ko zna koji put, bicikl je idealno prevozno sredstvo za grad, jedino nije idealno ako ste negdje visoko na brdu pa vam je problem da se krećete, ovdje vidite, tako kako je, onda vam je problem ako ste na brdu, ali ako niste na brdu, ako je koliko ravnica, bicikl je zaista divan. Ja ću sad prijeći s ove strane bandere, jer zaista više ne mogu izbjegavati ovamo ljude. Jednostavno veliki broj ljudi ide pogrešnom stranom ulici, dosta ljudi ima slušalce, dosta ljudi gleda u mobitele i onda je to opasnost i za mene i za njih, ne želim zaista da rizikujem. Idemo dalje, ja očekujem sad naravno, ovdje je uvijek guža, znači most ovaj je uvijek haotičan, znaju biti ovdje još puno veće guže od ovoga, pa evo vidit ćemo sada kakva je situacija u ostatku grada. Ja sam vidio danas gdje se desio taj incident, pa ću otići da im vam pokažem, pa ću pokušati, ne znam koliko se može prići, ali vjerojatno ste i vi vidjeli, na kraju krajeva jer je danas internet dostupan svima, pa svako može da vidi, ali evo, i mene zanima da malo pogledam. Policajac neće šta posebno pokazuje, nego eto više onako stoji tu kukas na ovoj raskrsnici, ne signalizira rukama ni da prolaze ovi ni oni, samo položajem tijela. Na taj način možete zaključiti šta govori. Da, standardno mašemo rukama, držimo mobitel, hodamo pogrešnom stranom, sve je to super. Ok, takvim situacijama obično sačekam pa zaobiđem jer sada sve drugo ne bi bilo baš korektno pa sam na trotoaru. Još malo ovdje ovoga zaobilaženja, tako kako je. Neka vidite ovdje jednostavno ja sad ne mogu odlučiti da ide sa lijeve ili sa desne strane, moram zakočiti jer ovaj momak ili djevojka ide ovamo pa da uradim ovo jer ne znam hoće čovjek napraviti korak desno. Tako da uvijek moram gledati i pretpostaviti šta bi se moglo desiti sljedeće, evo mi sad na biciklističkoj stazi i tu ne bi trebalo da bude problema konačno. Vidim jako puno auta na Wilsonovom, što bi značilo vjerojatno da je glavna cesta zatvorena. To ćemo sada vidjeti. Otići ću ovdje desno, samo da sačekam moment i da vidimo to šta se desilo ako se bude moglo vidjeti. Vidimo da masa ljudi ovuda ide, ova ulica je obično, ulica je potpuno pusta i ovdje obično rijetko zlikog sretnete, međutim evo danas je očito vanredna situacija. Ljudi iz nekog razloga hodaju po cesti. To je neshvatljivo jer nemamo snijega na trotoarima, nemamo, znači trotoari su čisti, može se ići trotoarima, ali evo iz nekog razloga mi se je sasvim ok. I ovdje sad već vidim ove trake kojima je ograđeno mjesto gdje se desilo to što se desilo. Ne znam koliko se može vidjeti na ovoj kameri koja nije baš sjajna, ja vidim tamo tramvaj koji se nalazi u ovoj traci koja je potpuno ovdje desno stavljena i to je mjesto do kojeg mogu doći. Mislio sam da mogu proći pored ovih muzeja, ali sve je traka pa nažalost to nije moguće. Ništa, idem ljudi moji nazad, zaobilaziš ove ljude i nadam se da me neće neko auto pokupiti ovdje s leđa jer ova ulica nije zagrađena, ova ulica se koristi i dvosmjerna je, ali ljudi obično, evo vidite sami, misle da je sasvim ok da to bude ovako kako oni rade. Eto, to je nažalost to što se danas desilo, očito je da ima
i povrijeđenih i problema, tako da ću sa ovim završiti ovaj video, a onda ćemo neki drugi dan napraviti tu malu galeriju slika sa Crepaskog da malo vidite kako lijepo izgleda. Danas definitivno nije dan za to.